Ono što se tiče samog ambijenta, tu je bilo puno ljepše da je snijeg, ali evo ovako imamo lijepo vrijeme, mislim da su ljudi zadovoljni, šetaju, uživaju u Vlašiću, tako da samo što se tiče same organizacije, mislim da smo, ako gledamo prijedodne godine, mi puno bolje u saradnji sa opštinom, u saradnji sa turističkom zajednicom kantona, digli to na jedan nivo i mislim da je puno bolje nego prijedodne godine. Čuli smo na otvaranju da je predsjednik turističke zajednice rekao da su popunjenost kapaciteta za ovaj vikend je 80%, znači imamo još nekih 20%. Mi računamo negdje da za ovaj vikend će oko 2000 ljudi boraviti na Vlašiću, što direktno, što indirektno, svojim vikendicama i tako. Mi pozivamo normalno sve i radili smo jednu kampanju gdje smo stvarno u čitavoj BiH pozivali sve ljude, pogotovo ljude koji nisu nikad bili na Vlašiću, da osjete, da vide, ne bili opet telefonovali taj svoj dolazak. Mi svakako pozivamo večeras sve mlađe ljude i one koji se osjećaju mlado, jel, da dođu na jednu predivnu manifestaciju, zabavu gdje imamo kulturno-umjetnički program, goste. Mislim da će biti za mlade ljude, da će se lijepo